Dobro večer. Jučer je ministar Predrag Matić Fred otvorio zanimljivu izložbu. To je prva u paviljonu 6 memorialnog centra Domovinski rat. Memorialnog centra Domovinski rat ili memorialnog centra o Domovinskom ratu. Ali tu smo negdje u Vukovaru. Ne, memorialnog centra Domovinskog rata. Tako je. Dakle, Predrag Matić je jučer otvorio zanimljivu izložbu Bitka za Vukovar. To nije samo izložba fotografija, nego i raznih drugih dokumenata, artefakata, što kažu, i stvari vezanih uz Domovinski rat. Specijalno se tu može vidjeti baš stvari vezane uz Vukovar, ali danas sam popodne gledao, ima mnogo drugih zanimljivih stvari, ne samo iz Domovinskog rata u Vukovaru, nego iz drugih dijelova Hrvatske, i to je, ako niste znali ili ako vas možda naziv vara, to je memorialni centar Domovinskog rata uopće, a ne samo rata koji se događao u Vukovaru. Prostor je prilično velik na prostoru bivše vojarne 204. Vukovarske brigade i on se dobro popunjava. Mnogo je zanimljivih eksponata, bit će i više. Zanimljivi su i programi koji će se tamo odvijati. Bit će oko 60 zaposlenih. Svako će, čak mi se čini i malo s obzirom na sve ono što sam danas čuo da će tamo biti. Sve ono bitno, nadam se da ćete i vi čuti, eto, u prvom dijelu emisije, a onda ćemo i o nekim drugim stvarima. Sa mnom je ravnatelj Memorialnog centra Domovinskog rata, Zoran Šangut. Dobro večer. Dobro večer vama i svim gledateljima. Malo sam se sprtljao oko ovih padeža o ratu, Domovinski rat ili kako, ali zanimljivo je što se na taj način uistinu na pravom mjestu, jer Vukovar je simbol Domovinskog rata, istina nije baš u središtu zemlje i nije baš jednako dostupan svim dijelovima na kojima smo se branili prije 25 godina, ali bez obzira na to vi ste uspjeli dopremiti jedan veliki ratni brod s Jadranske obale koji je sudjelovao u ratu. Imate i MIG, imate seriju tenkova raznih modela još od Prvog svjetskog rata pa nadalje. Sve to sudjelovalo u ratu, a iznenadio sam se koliko samo ima pušaka, pištolja, strojnica, što ručne izrade, što izvađenih iz muzeja ili kojekakvih lovačkih ormara. Kad se trebalo braniti, onda su se i pračke vadile, a kamoli ne bi, kako ne bi bilo kakvo oružje koje je bilo na raspolaganju. Kad čovjek to vidi, ne znam je li da se smije ili da plače s čim smo se mi borili ono u prvim danima rata. Dakle, puno je toga tamo skupljeno. Koliko toga ima uopće? Znate koliko uopće ima eksponata? Pa još ne znamo, nismo sve to pobrojali, pogotovo što imamo veliki broj tih još eksponata i u skladištu. Još neki dolaze i još ćemo imati nekih i ovih aviona naših poljoprivrednih koji su letjeli iznad Vukovara i sve kojima je bacana pomoć uskoro kroz neki mjesec dana imat ćemo i taj avion izloženi. Što pomoć, što bojler, jel? Što bojler, da. Tako da je tu bilo, u svakom slučaju to treba. Inače, mi u memorialnom centru imamo zaposleni 20 osoba naših civila, ali imamo i 7 pripadnika Hrvatske vojske koje vodi brigadijer Petar Čavar koji živi tu u Osijeku i oni su najzaslužniji za sve te tenkove, topove, haubice, da je to tamo u vojari i ostali dio Hrvatske vojske, ali oni su već duže vrijeme i prije ovog memorialnog centra u toj vojarni, tako da je, tamo ste vidjeli cijelu simulaciju bojnog polja, sve one bunkere i sve. I pogotovo je to interesantno za ove, kao s obzirom da nam je 17. prije dva dana krenulo nam je pilot projekt gdje će nas posjetiti sad od 17. 3. do 3. 6. 5000 učenika 8. razreda iz 5 slavonskih županija i baš ovaj tjedan su nam tu iz Osječko-baranjske županije učenici i ono što smo vidjeli, njihove reakcije su odlične i možemo reći da su to učenici koji sa dosta znanja dođu već o Domovinskom ratu, a nakon ova dva dana provedena u Vukovaru i sve što obiđu i koje dobiju znanje prvi dan, znači imaju predavanje općenito, jer mi smo memorialni centar, kao što ste sami rekli, Domovinskog rata u Vukovaru. Znači mi obuhvaćamo cjelokupni Domovinski rat
i po programu vlade, a i ono što mogu pohvaliti, mislim da je cjelokupni sabor stao, svi saborski zastupnici, svi saborski klubovi su stali iza ovog projekta, to je projekt od nacionalnih interesa, ja vjerujem. Tu se neće dijeliti. Tu neće se niko da dijeliti. Vjerujem da će svi program koji kreće od 1.9. sljedeće školske godine, znači sva 41 tisuća učenika osmih razreda svih osnovnih škola iz Hrvatske, doći će dva dana u Vukovaru i učit će o Domovinskom ratu i bitke za Vukovar. Treba naglasiti da svima njima je plaćen i prijevoz, i smještaj, i prehrana. Ono što ste mogli danas vidjeti, a vjerujem da će uskoro i ostali, znači mi ove godine imamo preko 25 milijuna kuna investicija u toj vojarni. Znači sad evo, počinje kroz par dana upravna zgrada i restoran koji trebaju biti do 7. mjeseca gotovi, a cijela vojarna će se pretvoriti u hostel koja će imati negdje oko 280 ležajeva i gdje će upravo svi ti osmoškolci koji dođu iz svih krajeva Hrvatske gdje će prenoćiti, odnosno provesti jednu noć. Tu treba reći da će u toj vojarni, jer ona je zamišljena kao hostel vojarna, će spavati svi učenici, pa i oni iz Vukovara koji iz osnovnih škola tu noć će provesti. Tako je predviđen program, da i oni provedu tu noć, da osjete taj šta znači život u vojarni i u jednom hostelu. I mislim da će svi oni biti sretni i vjerujem da je ono što će ponet znanje o Domovinskom ratu, da je to ono ostaće im nezaboravno, pogotovo što ponavljam, oni prvi dan prođu svu tematiku nastavu, a drugi dan nastavu imaju uz određene lokacije povijesnog značaja o Domovinskom ratu, kao što su Trpinska cesta, kao što su Ovčara, Memorijalno groblje, vojarna gdje je izložbena bitka za Vukovar, ali isto tako u paviljonu do imamo, vidjeli ste danas, imamo i tamo simulaciju dosta vjerodostojnu logora Begici i Stajićevo. Da, to me iznenadilo kako je dobro napravljeno. Dakle, u jednom od objekata, sad samo taj paviljon 6, baš ono sredili kako treba. Da, da. I tu se mogu vidjeti svi ti izložci, pa čak i zarobljene neprijateljske kape sa četničkim simbolima, njihove karte, zemljovide njihovi. Pa onda neke naše karte koje smo radili na temelju podataka pronađenima i zarobljenima u njihovim nekim arhivama. Sve je to jako zanimljivo vidjeti. Vidio sam, imate one posebne nekakve odjeljke posvećene određenom branitelju ili postrojbi. Za sad više planirate još otvoriti nego što imate za sad postavljenih. Da, ono, da, vidjeli, možete se tamo vidite, ovu jednu vitrinu smo stavili sva odlikovanja koje je Marko Babić od predsjednika dobio, pogotovo Marko Babić kao osoba koja je najviše uništila tenkova u Domovinskom ratu u Vukovaru, Trpinskoj cesti. Koliko? Ja mislim da je 14 tenkova da je uništio, ali mi smo ponudili i ostalim obiteljima gdje izlože odlikovanja od obitelji Zadro, od obitelji, danas sam razgovarao sa jednom sinom od četvoro braća Šoljić, da i braća Šoljić pozdrave. Doktora Njavre. Doktora Njavre, razgovarali smo s obitelji Njavre, onda sa Sinišom Glavaševićem, od Siniša Glavaševićem sinom sam razgovarao. Znači, to nije da bi ti sva ta odlikovanja nama prešla u vlasništvo, nego samo na posudbu i da oni budu tamo izloženi, ali isto tako i od svih ostalih branitelja Vukovara ćemo tamo izložiti ko bude htio, tako da svi posjetitelji mogu vidjeti sva ta odlikovanja. A isto tako vidjeli ste onu zgradu do, ona će biti preuređena, ja se vjerujem, u jednom brzom vremenu gdje ćemo imati eksponate cjelokupnog Domovinskog rata. Treba reći da sva ova postava i fotografija svih ovih novina i sve to, da će se to s vremenom mijenjati od branitelja kako budemo dobivali druge fotografije, druge slike. Tako je i ovaj paviljon do, isto će se mijenjati. Tako da ćemo izlagati vjerojatno kroz 8. mjesecu neke ideje da bude postav za Oluju, za Bljesak, za Maslenicu, tako da bude cjelokupni Domovinski rat u toj vojarni. I ono što želimo reći, da mi tu vojarnu, cijeli taj prostor želimo otvoriti svim građanima i da mogu, evo, prošle subote su mi rekli da je bilo oko 50 posjetitelja, obitelji sa djecom koji su vidjeli se tamo da ima puno lijepo i prirode i lijepo je za prošetati i sve. Da, donedavno ste imali ured negdje
blize središta grada, ne? A sad je, u šestom mjesecu treba biti ova naša upravna zgrada gdje ćemo mi onda baš preseliti svi ovi kompletnici ćemo preseliti u vojarnu, tako da će biti vojarna otvorenja. Nije baš jednostavno doći do vojarne. Naime, ja sam išao onim glavnim putem u smjeru Negoslavaca, ali me iznenadio znak jednosmjerne ulice, pa sam morao... Pa zato što su tamo renovira se cijela ta ulica prema Negoslavaca, ona je trebala biti završena, ali su mi rekli, koliko sam čuo s ovima ljudima u gradu, koji da je taj prvi izvođač koji je valjda bio ošao u stečaj, pa je sad neki drugi, pa sad je malo se to odužilo, ali vjerujem da će kroz neki mjesec dana sve to biti završeno. Uglavnom postoje i putokazi i mi smo evo sad nedavno smo tražili da se postoje putokazi za logor Velepromet, tako da će i sve to biti signalizirano. I ono što mogu reći, evo kad sam 1.12. kad sam poslao, i to sam i u svom, kad sam se kandidirao za ovo radno mjesto, što sam u svom natječaju napisao, to je da udžbenik koji će učiti osmaši, a i svi posjetitelji Vukovara, jer mi želimo na jesen krenuti da bitku za Vukovar i što se uči u Vukovaru u Domovinskom ratu, da mladi povjesničari koji će biti djelatnici Memorijalnog centra, da oni prezentiraju udžbenik koji će napisati naši znanstvenici, to su prije svega gospodin Dražen Živić, Davor Marijan, Ante Nazor, i imat ćemo poglavlje za zatočeni i nestavi, i to će uprava Ministarstva branitelja na čelu sa pukovnim Grujićem obraćati taj dio. Ja vjerujem da će i braniteljska populacija, a i Ministarstvo znanosti odobriti taj udžbenik, i vjerujem da će to biti ono, želim prije svega znanstvenicima, oni kojim su najviše radova iz tog područja Domovinskog rata napisali, upravo da oni napišu taj udžbenik, i da svi oni koji dođu, a i koji odu iz Vukovara, da odu sa jedinstvenom pričom o bitki za Vukovar i Domovinskom ratu. To su teme koje uvijek vrlo hiperosjetljive, krajnje osjetljive teme kad se tumači Domovinski rat. Dakle, činjenice su neosporne, ali činjenice se uvijek stavljaju u neki kontekst u tim udžbenicima. Teško je samo golu činjenicu navesti da bi se uistinu shvatilo što se tamo događalo. Mora se prikazati kontekst. Kad se kontekst prikazuje, onda uvijek je on obojan na neku stranu. Ne plašite li se da će možda neki krugovi, ne znam, nisu to samo možda vjerojatno roditelji opet srpske nacionalnosti, nego možda i nekih drugih manjina ili nekih možda neki možda i Hrvati, neki roditelji biti protiv određenog konteksta u koji će se staviti taj udžbenik kada bude bio napisan. S obzirom da to ipak rade ljudi koji su poprilično vezani ili uz Vukovar ili ih se smatra desno orijentiranim intelektualcima. Pa ja ne mislim, ja vjerujem da ono što će, kako će biti napisano, tako ćemo mi prezentirati, ali inače mogu vam reći da u samom Memorijalnom centru evo nas ima i raznih političkih opcija, tako da ja nekad ne vjerujem da to... Nekad ste mi nabrajali ko će biti autor udžbenika. Znam da sam neke gledao u nekim polemičnim emisijama koji su upravo oko tih stvari je bilo polemika. Sad ako oni budu pisali, a ovi drugi koji su s njima polemizirali ne, onda će opet doći do onih naših već slavnih. Ja se nadam da toga neće. Mislim da su ovo, ja sam gledajući ove autore, mislim da je mi imamo Memorijalno-dokumentacijski centar Domovinskog rata, na čelu tog je gospodin Ante Nazor, mislim da je on što se tiče Domovinskog rata broj 1. S druge strane, gospodin Davor Marijan, on je instituta za povijest, Hrvatskog instituta za povijest. Gospodin Dražen Živić je kako se zove? Ivo Pilar. Ivo Pilar. Imamo gospodina pukovnika Grujića koji već godinama vodi tu priču zatočene i nestale. Ja mislim da su to četiri osobe. Slažem se, možda ima još osoba koji, možda je sigurno i gospodin Josip Jurčević ili neko, ali opet bi neko rekao da je on desno. Gledajte, ja sam ono koliko ja znam uzeo one znanstvenike koji su stvarno napisali najviše tih radova. Mislim da generalno u što se tiče i bitke za Vukovar i Domovinskog rata. A znate druge strane, koliko je bilo oko sadašnjih udžbenika? Pa vjerujem, da, ali kažem, vjerujem da će, dobit ćemo taj nacrt, poslaćemo braniteljskim udrugama, braniteljskoj populaciji, poslaćemo ga Ministarstvu znanosti. Kad Ministarstvo znanosti kaže da je to u redu, to ćemo pustiti ali u program. Ali ovo koliko hektara tamo imate sad?
Mi imamo 12 hektara cijele vojarne, to je veliki prostor i mislimo svake godine s nečim ga programa popunjavati. Svakako nam je želja da i za ove, prije svega za ove osme razrede što su ušli, jer ta dva dana su ušli u obvezni školski program za sve učenike, ali želimo i ostale mlade da dođu, da vide sa svojim obiteljima. Ne, to je sjajan doživljaj, posebno za djecu kad mogu ulaziti u te tenkove. Oni su otvoreni, sve ti tenkovi, vidjeli su onaj brod i on je otvoren, sva ova vozila i sve ostalo i mnoga djeca su oduševljena kada dođu, kada vide, kad... Pogotovo ova simulacija i tog bojnog polja gdje su sve vrste i bunkera kod koje se može prošetati, lijepa je priroda i ja vjerujem da će mnogi mladi s obiteljima naći tamo svoje. Stvarno se može i dobro provesti ako su djeca u pitanju, pa i stariji koje zanima Domovinski rat, tamo će naći puno zanimljivog materijala. Imate čak i poučnih materijala, recimo imate seriju mina, protupješačkih i protuoklopnih. Imate jedno edukacijsko mjesto kako se te mine pronalaze, na koji način. Dakle, puno se toga može i naučiti, a i mene su preplavile neke sentimenti kad sam gledao ta oklopna vozila, kad sjećam se kako su autobuse oblačili u čelične ploče, koliko je to debljine, do 4-5 mm valjda, kako bi bili otporni na metke. U tim autobusima su prevozili ili borce na prvu crtu obrane ili su oni bili prilagođeni za zbrinjavanje ranjenika. Tako da je to sve tamo i ona oklopna vozila, ona amaterski napravljena oklopna vozila, prepravljeni kamioni u stvari. Puno se toga može vidjeti, dosta je tamo i uloženo, ali evo, vlada je za sljedeće 3 godine samo za ovaj edukacijski program i obnovu, koliko? 87 milijuna kuna. Da. Evo, to je stvarno za pozdraviti i mislim da najljepša ono što reakcija cijele te priče se može vidjeti na licima tih učenika koji su, evo sad su, ponavljam opet iz grada Osijeka, dolaze i vaše županije i mislim da će oni koji će pričati svojim roditeljima, svojim prijateljima, da će to biti najljepša reklama cijelom tom memorijalnom centru, ali evo, stvarno se može tamo puno već i ovih eksponata naučiti o Domovinskom ratu i od svih ove ručne izrade što se radilo i ovih pištolja i bombi i svih ovih što se rekli i autobusa i vidite i onda se stvarno može vidjeti omjer i te tehnike danas se može vidjeti koji je bio onih koji agresora iz Srbije koji su izvršili agresiju na Hrvatsku i nas branitelja i svih ono srca koje se suprotstavilo toj. Je, može se satima gledati samo ova izložba, ne samo ova bitka za Vukovar, nego uopće taj postav u paviljonu 6. Stvarno ima puno zanimljivog materijala. Neke stvari sam prvi put vidio, recimo onaj zemljovid koji je zarobljen. Kako su oni to planirali zaokružiti Karlobag, Ogulin, Karlovac, Virovitica i onda su tu ostavili ovako malo prostora za Hrvatsku. Osijek je otprilike u jednom klinu, kao što je sad Ilok. Ilok je u regularnom klinu, ali oni su takav klin zamislili za Osijek koji bi bio okružen sa 3 strane i tu bi on brzo negdje 150 km dalje završila Hrvatska, a tamo gdje bi bio ostatak Hrvatske su napisali Slovenija, što je vrlo zanimljivo kako su, ali Republika Srpska je zato ima tendenciju ruskih razmjera otprilike. Ona bi se širila bez kraja i konca. To je jedna zarobljena mapa, ova njihova karta, kako su oni vidjeli da će izgledati taj zemljovid na ovim prostorima. I kako su to zgodno zamislili sve, mislim zgodno pod navodnicima. Ali eto, nadam se da su lupili glavom u dovoljno čvrst zid da im neće takve ideje skoro padati na pamet, premda uvijek će biti onih koji će imati takve ideje. Dobro, znači sad već ove godine 5000 djece. Da, to je do 6. mjeseca, od sljedeće školske godine, od 9. mjeseca će doći, vjerujemo, svi 41.000 učenika. I ja mogu reći, evo, najavili su nam se, evo, kroz ovaj pilot projekt veliki broj djece sa, što se tiče, koji idu po srpskom školskom programu. Samo 3 škole nam nisu u ovome ne dolaze, sve ostale škole čak najavili su se na neki koji žele i prije da dođu malo na razgovor, da vide i sve. Imaju li one neke rezerve prema
Pa ja do sada nisam vidio, vidim da su se dosta javili, evo vidit ćemo sad kako će sve to proći. Ono što mi želimo reći, ovo do sada sve što se uči i što se predaje, to je sve po školskom programu što piše u školskim udžbenicima, tako da je cjelokupna ta naša zamisao. Ono to što treba reći da je drugi dan, na kraju je taj sat škole mira. Mi želimo poručiti mladim ljudima da mir nema alternativu i upravo taj drugi dan na tom školskom satu mira učimo i o povelji Ujedinjenih naroda i o svemu ostalom za što se zalažemo kao društvo. I mogu reći evo, da nam se tu veliki broj uglednih ljudi iz Republike Hrvatske nam se prijavilo. Jučer je trebao doći ministar obrane, međutim zbog... nije znao da će u srijedu biti sjednica vlade, pa je poslao generala Šundova, a sutra nam dolazi već predsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Leko, tako da će on održati taj sat mira i posjetit će i Ovčaru i biti družite sa ovim učenicima i vidjeti cijeli taj program. Sljedeći tjedan nam isto dolazi pravobraniteljica za djecu, pa nam se najavila i vlada nacionalnog jedinstva. Za 9. mjesec imamo dogovor da će najvjerojatnije doći premijer. Uputili smo isto tako predsjednici poziv, čekamo da vidimo kako vjerojatno, vjerujemo, nadamo se da će i ona doći, tako da vjerujemo da će mnogi predavači ugledni i ono što mogu reći da nam se za 9. mjesec i svjetski poznati šahist Kasparov najavio i on će doći. On je bio i član Vukovarskog šahovskog kluba. Bio je i doće nam održati predavanje. Mi smo ga mislili sada, ali on hoće na hrvatskom baš održati predavanje i rekao da za 9. mjesec kad trebamo malo da se prijavi da će on održati predavanje. O čemu? Tako da, o miru. I... Pobjegla nam je ona tema oko preuređivanja ovog podruma kako bi se pokazalo kako je vama bilo u logorima, jer vi ste isto bili u logorima, stoji koliko dana? 130 dana, 4,5 mjeseca. Koliko tri logora ste promijenili? Stajčev, Niš i Sremska Mitrovica. Da. I ono što ste uredili u podrumu, u čemu je najviše nalik? Pa ja mislim da je to Stajčevim i Begejci, ba se osjeti i ta vlaga i taj prostor, ba se može, sa mnogim logovorašima, to su bile štale, ali kad se uđe taj, s obzirom da je dosta vlage i svega toga, baš dosta, 90% je autentično na logor Stajčevim. Dakle, malo slame Begejci, dolje malo na podu, da, na nekakve, betonu i male što, što bi oni rekli, čebad. Čebad, nekako. Jel? I to je sve u stvari što imate. Malo deke i slame, na tom ste sjedili, spavali, boravili cijeli dan vezani uz to mjesto ili što? Da. Pa velika je stvar bila u tom trenutku što nas je bilo puno i u stvari što smo bili tijelo uz tijela i na taj način toplina naših tijela nas je grijanja. U logoru Stajčevo i u Begejcima to je bila jedna štala koja je bila napuštena za krave. I... Da, u stvari ste vi zimske mjesece tamo proveli. Tamo to je bio 11. 12. mjesec i dosta nije bilo ni stakala. Oni su kako su visoko, ali bile su dosta polu. Tako da smo onog temperatura koja je bila vani skoro je bila unutra, odnosno naša tijela je unutra dizala tu temperaturu. Ali ja mogu reći evo da sam se prije 10 dana čuo i uputili smo dopis našem veleposlaniku u Beograd i zamolili smo ga, znači ovo je prvi put da jedna ustanova u Republici Hrvatskoj da je tražila službeni posjet logoru Stajčevu, da zapali svijeće i vijence za sve poginule i nestale. I evo, memorijalni centar je prije par dana uputio takav dopis našem veleposlaniku i sad očekujemo odgovor od službenog Beograda. Da, uporni ste već godinama tražite od predsjednika Republike Srbije, Nikolića, da priznate logore, da vam omogući da podignete nekakvu spomen ploču tamo, ali ne nailazite na razumijevanje. Pa ni pa, njegov prethodnik Tadić nije imao... Da, mi smo krenuli još to za, odnosno udruga pravnika da. Je ta krenula. Ta imao razumijevanje, ali imao hrabrosti. Imao hrabrosti, da. Mada je on rekao u jednoj emisiji da će doći vrijeme kad će se ta tabla postaviti, ali... Evo vidjeli smo, jučer smo mogli vidjeti da su krenuli već u Beogradu sa Srebrenicom, sa nekima. Već nakon 20 već godina. Već nakon 20 godina, tako da vjerujem da ovo se ne može izbjeći, ali mi smo uporni i nećemo odustati i vjerujemo da će doći taj trenutak kada ćemo moći otići tamo slobodno zapaliti svijeće za sve naše ubijene tamo, a i vjerujemo da će doći trenutak kada ćemo jednu spomen ploču isto moći posvetiti i obilježiti i stradanja hrvatskih branitelja, ranjenika i civila koji su ubijeni na... Jer narod tamo
ni danas uglavnom ne zna da su postojali takvi logori u kojima su ljudi bili držani ko stoka, u kojima su i umirali mnogi, bivali maltretirani, mučeni. Dakle, niko se nije provukao bez toga. Iako se za neke ljude iza ministra Matića, pa iza bivšeg gradonačelnika Saboa se govorilo da su se na neke čudne načine izvukli od batina, ali nije to bilo baš tako. Pa ja mogu reći da svako ko je bio u logoru je dobio batina i to su bili. Mnogi teški ratni zločini su počinjeni u tim logorima. Ja sam sam svjedok 4 ubojstva i mogu reći da ono, već svaki put kad pričam, pogotovo pričam o ubojstvu Đure Tvoreka koji je sjedio baš upravo mene u kraju autobusa i mogu reći da su to jako teški trenuci i mogu reći da oni stražari koji su činili te ratne zločine, ja vjerujem da će im se tako suđiti. A što su imali suđiti baš fokusirani na te ljude koje su ubili? Što su skrivili baš? To, ne znam, zbog čega su baš ti ljudi koji su ubijeni, zašto su oni izabrani, to sam mogao biti ja ili Fred ili bilo tko drugi. Vi znate te stražare, tko su? Pa mi znamo, ali većinu i znamo pod nadimcima i to je, oni su imali već, valjda tada već bili istrenirani da se pod nadimcima, valjda su znali da čine te ratne zločine koje čine i na taj način su se skrivali od... Da, 20 godina je prošlo, oni su već ostarili, teško da biste i prepoznali nekog od njih. Pa ja vjerujem da će se, evo, na ovim prostorima dugo treba da se otvore neke arhivi, ali vjerujem da će i to vrijeme doći. Uporni smo u svakom slučaju i nećemo odustati. Ono što mogu reći i što želim naglasiti sa osnivanjem ovoga memorijalnog centra u Vukovaru, znači Republika Hrvatska je preuzela trajnu, tako da kažem, skrb na Domovinskom ratu i nad svim objektima u Vukovaru, od Trbinske ceste, Ovčare, groblja, tako i te vojarne. I ja mislim, ono, moj mandat je prolazan, ali ta ustanova i njezina djelatnost, ja vjerujem, ostaje vječna u ovoj državi i u ovom društvu. I vjerujem da ovi mladi ljudi koji su zaposleni, a i ovi koji će biti uskoro zaposleni, pogotovo ovi povjesničari, da će istražiti mnogo još toga i mnoge nepoznanice i vjerujem da ćemo imati među njima i nekoliko i doktora znanosti koji će obraditi određene teme i u svakom slučaju ću se oko toga, već sam i razgovarao sa Antom Nazorom i vjerujem da ćemo imati vrsne znanstvenike, mlade Vukovarce na koje će cijeli Vukovar biti ponosan. Bilo bi dobro možda urediti neki prostor u stilu ondašnjeg zapovjedništva. Sjećam se, bio sam ga posjetio jednom kad je Mile Dedaković tamo sjedio. To je bilo duboko pod zemljom, negdje u blizini onog vodovodnog tornja, nasuprot njemu, po nekima od tih kuća. I tamo su me odveli jednom da vidim to baš. Ono, bilo je nevjerojatno, su bili aktivni, moving je bio. Niko nije imao vremena nešto stati, dati informacije. Ja sam sve morao u hodu prikupljati. Stalno su se dovikivali, kontrolirali kako je stanje tu, kako je tamo. Karte su se nosile. Sjećam se vrlo jedne ovako aktivnosti. A sve je bilo vrlo skučeno i onako improvizirano sve, pa i oni vojni telefoni na navijanje i sve skupa. Tako da bih volio vidjeti, recimo, jedan kut uređen u tom stilu ili možda čak onaj Vukovarski radio iz onog vremena gdje odakle je Siniša Glavašević najpoznatiji, je bio izvjestitelj. Tako da to su isto nezaobilazne točke rata u Vukovaru, pa o tomu se još priča. I to za sve, sigurno imate stotine takvih ideja. Pa vjerojatno ćemo to raditi. I ono što ćemo raditi, evo što je moje nekako, evo sad smo bili smo na jednom studijskom putovanju, nas 3 djelatnika iz centra, išli smo obići Nimberški proces i onaj Nimbešku koloseum što je Hitler radio i vidjeti sve. I ono što vidimo da nam u našem centru nedostaje, to svakako mi trebamo, svi mi znamo i ko je Slobodan Milošević i ko je Šljivančanin i ko je Kadijević i sve to. Mi trebamo sigurno u tom jednom i radi ovih mladih generacija ali sve istaknuti i te osobe da vidimo ko je razarao Hrvatsku, ko je izvršio agresiju sa svim onim presudama iz Haga, Šljivančaninu, Mrkšiću, Radiću. Mislim da i to ovi mladi učenici isto trebaju učiti i vidjeti
i jednostavno s jedne strane staviti one koji su, jer stvarno kad uđete u tu Nimbersku sudnicu i kad vidite, oni su napravili jedan cijeli gore, tako rečeno na dva kata, napravili su cijelu izložbu cijelog tog Nimberškog procesa, kome se sudilo, za šta se sudilo, za šta je osuđen, koliko je osuđen, ali i oni gore čak imaju, evo i sa Haga imaju i sliku Slobodana Miloševića i za šta mu se služilo i za još neke ratne zločince iz ove naše. Nažalost, umre nepresuđen pravomoćno. Ali ostaje ta tužba i ostaje sve ono za što mu se sudilo. Da, i na koncu mi znamo za što ga se teretilo, ne samo mi, i za što je odgovoran. Nama praktički nije bio potreban, nije bila potrebna pravomoćna presuda da bismo znali njegov udio u pokretanju rata i održavanje i svim tim poluistinama i dezinformacijama i manipulacijama i tako dalje. Ima jedno pitanje, može biti kontroverzno, psihološke naravi. Pa evo, baš me zanima što o tomu mislite. Naime, učenici koji će ta dva dana provoditi u Vukovaru obilazit će razna mjesta bitna u Domovinskom ratu. Jedno od njih je i bolnica. Tamo će gledati isto tako i izloške. Tamo je puno toga i sačuvano i uređeno onako kako je bilo u tim danima. Ima i film vrlo potresan koji se prikazuje. Imate sad tu neka dvostruka mjerila. Recimo, znate da kad se prikazuju filmovi na televiziji, piše ne preporučuje se mlađima od 12, 14, pa čak od 16 godina neki filmovi. Nisu u pitanju samo neki pornografski sadržaj, nego u pitanju je i ekstremna brutalnost, recimo nasilje i tako dalje. Recimo, dobro, mislim, znamo da većina današnje djece to ne poštuje, nego su izloženi nasilju i preko interneta i preko tih filmova. Ali nekako intencija je da ih se sačuva od izloženosti nasilju. Ovo što mogu vidjeti u bolnici, to je jedno vrlo teško nasilje koje je bilo prema i ranjenicima tamo i osoblju i drugima. Što mislite, hoće li to proći sva ispitivanja, testiranja, možda sve procjene stručnjaka? Ipak je to mlada, ranjiva duša od 13-14 godina koji to idu gledati. Hoće li to proći sve te testove? Mi smo sad tije Evropske unije, ti su standardi vrlo visoki. Ako ih čuvamo od filmova u kojima filmovi su fikcija, ovo je stvarnost. S jedne strane, dobro je da vide kakva stvarnost može biti, kako se ne bi ponovila. Dobro je da ih se to dojmi. A s druge strane, moglo bi ih se prejako dojmiti i na neki način ih poremetiti u onom nekom njihovom normalnom razvoju. Ja vam zahvaljujem na ovome pitanju. Prije bih svega želio zahvaliti i doktorici Bosanac i svim onima u Vukovarskoj bolnici što su nam sačuvali i taj dio bolnice i ostavili na onako baš kako je bio autentičan te 91. godine. Ali inače, sav naš program, kao i ti filmovi koji se i tamo, ali mogli se vidjeti danas kad se ovu bitku za Vukovar koji se vrti na ona četiri televizora što su posjetili, znači sav taj program je odobren od Ministarstva znanosti. Tako da sve ono što će djeca proći, ja vjerujem da su to stručni ljudi koji su procijenili da je to za... Tako da mi s druge strane, ja stvarno ne mogu... A ko bi imao hrabrosti u bilo kojem ministarstvu reći da djeca ne trebaju vidjeti istinu u Domovinskom ratu? Ko bi imao hrabrosti? Ja mogu reći, evo, mi smo o svemu tome razgovarali i ja sam više puta i evo sad sam bio i prošli tjedan sam razgovarao sa pučkom pravobraniteljicom za djecu i ona je 27. sljedeći petak i ona gost, ona će držati ovaj sat mira i sve što se tiče naša neka određena pitanja, mi šaljemo upite, dobivamo od njihove odgovore, tako da želimo sve da bude. Evo sad zadnji put smo razgovarali, s obzirom na 24. evo imamo taj zadnji krug, ono što Memorijalni centar još nema osim ovog udžbenika, raspisali smo nedavno natječaj za naš logo i tri idejna rješenja su ušli u taj neki završni krug i sad vidit ćemo će 24. odabrati. I onda kad budemo to imali, onda ćemo pomoću tog loga formirati našu web stranicu.
I upravo nam je neka naša želja, s obzirom da evo, i sam sam bio progran, svi mi znamo prograni šta smo osim određenih dragih osoba izgubili, ali izgubili smo i fotografije svoju mladost. Upravo na taj jedan način, evo, voljeli bi da svi osmi razredi učenici, da svaki dan ih tamo fotografiramo i tražili smo, šaljemo im te CD u njihove škole, ali volio bi li dobiti i odobrenje i svih roditelja da možemo staviti na našu web stranicu koji su datum koje škole posjetili, tako za 10, 15, 20 godina da oni mogu ući na vašu web stranicu i prisjetiti se tih trenutaka kad su bili u našem memorijalnom centru, mm-hmm, na svoje fotografije i kazati evo, tog datuma sam tu bio. Da. Tako da mi pazimo stvarno o sve onoj pravnoj zakonitosti Republike Hrvatske, mm-hmm, svim pozitivnim propisima i na taj način stvarno želimo, ne želimo ni jedan, ne kažem da nećemo negdje pogriješiti, da. Ali ne želimo ni jednu namjeru napraviti o svim segmentima, mm-hmm, o toj djeci, da se ne povrede, ali, nastojimo sve. Ovo sam pitao, sam čuo da su neka djeca vrlo potištena, mm-hmm, i vrlo, nije to pravi izraz, vrlo zabrinuta, vrlo pogođena izašla nakon tog filma. Ja vjerujem da to sve nas, evo, danas sam imao i posjetu evo, i Županijskog državnog odvjetništva iz Osijeka, tu cijelu tim i, evo, mm-hmm, i nekoliko evo, i osoba kad su prošli i Ovčaru i sve to i to su znači starije osobe koji su rekli kada je, da su u punom smislu doživjeli potresene. To je pravi izraz, da. Tako da je to, vjerujem i na tom, ali jednostavno to je istina Domovinskog rata. Mi od toga jednostavno postavlja se pitanje dalje, da li smo ikada u životu spremni za, za takav segment, ali ono što mi, što ja mogu reći kao ravnatelj, znači sve ono što djeca vide tog uzrasta, da, i ostali posjetitelji, znači sve je u dogovoru sa Ministarstvom znanosti, imamo sve odobrenja i istina, i nastojimo stvarno tu djecu maksimalno. Istina su i mučenja u logorima, ali ja mislim da to ne bi bilo lijepo pokazati djeci na koji absolutno su način ljudi mučeni u tim logorima i šta im se sve činilo. Sjećam se onih filmova prije rata, još u bivšoj državi, kako se onaj, mogu se sjetiti imena, ali jedna scena je bila u Dubrovniku u nekom autobusu gdje su neki su glumili ustaše, čini mi se, pa su oni zabijali čavao nekom u čelo. Mislim, to je prikazano. I na kraju, cijeli taj film, kad god ga neko prepričava, uvijek je tu scenu pričao, kao da je ona bila najvažnija. Samo zato što je bila najbrutalnija i što se duboko urezala, najviše se dojmila. A film je imao mnogo drugih vrijednosti, ali ne, najviše se prepričavala upravo ta ekstremna brutalnost. Pa onda, zbog tog sam to pitao, ali dobro. Uglavnom, cijela ta priča oko memorijalnog centra Domovinskog rata ima i ogroman turistički potencijal. Jeste li tu u suradnji s turističkom zajednicom Županije grada? Mi smo i Ministarstvo turizma obišli i turističku zajednicu i razgovaramo i sa gradskom turističkom zajednicom, ali krenut ćemo i vjerojatno i sa ostalim županijama koje su tu blizu i dosta smo povezani i sa gospođom Ruđom Marić koja vodi dvorac Elc i u 6. mjesecu se otvara muzej Vučedol. Ono što želim reći, znači u ova dva dana djeca posjete, osim ovih objekata što se tiče Domovinskog rata, posjete isto tako dvorac Elc i Vučedolsku kulturu, tako da dobiju jednu širu sliku grada Vukovara i svakako da želimo, ponavljam, pogotovo ono na jesen kada krenemo na neki način, kad uvedemo za ovaj memorijalni centar, za sve ove objekte, na simboličnoj razini ćemo uvesti jednu cijenu, želimo svakako da Vukovar na neki način bude prepoznatljiv, pogotovo ovo mogu, ne samo ono što će biti u memorijalnom centru, nego mogu, stvarno sam dosta putao i dosta muzeja vidio, ali ono što je gospođa Ruža Marić sa svojim timom napravila u Gradskom muzeju u dvorcu Elc, ja mislim da je to sigurno najljepši muzej koji Hrvatska ima, vjerujem šire. Da. I mislim, ja stvarno evo, svim Slavoncima koji vole pogledati dobar muzej, ja preporučam da odu u dvorac Elc da vide tu postavu. A vjerujem da će isto takve kvalitete biti i muzej Vučedolske kulture. Vučedol je jedno od najzanimljivijih arheoloških područja uopće u Hrvatskoj i Vukovar tu stvarno ima puno toga za ponuditi, pa ni ona
Sabina ili Sabova ideja o gradnji žičare koja bi pokrila ova neke destinacije i protezala se jednim dijelom središta grada uz Dunav pa do Vučedola nije baš tako takva fikcija ili bajka kao što se neki nastojali prikazati. Ona svakako u nekoj budućnosti zaslužila da se razmotri, jer Vukovar, još kad se te vinske ceste pridodaju, pa blizina Iloka i tamošnjih vinograda, pa se ima toliko toga u Vukovaru za obići pogledat da je to nevjerojatno. Pa ja mislim od onog tornja na kojem i kroz ove muzeje, kroz ove naše, ali općenito da. I tu je i Baranja i Ilok i sve tu kad se pogleda, ja mislim da Slavonija i Baranja imaju sad i s protekom vremena imat će što više za ponuditi, što više privući ljudi. Američki umirovljenici su na sreću otkrili pa dolaze ovim kruzerima riječnim. Da. I ne znam koliko 40-ak tih kruzera bi trebalo pristat samo na ovo pristanište na Batini u našoj županiji, a oni dolaze i k vama. Da. Tako da oni kad se vrate svojim kućama, njima je prvo da pokažu fotografije. Da. A to je najbolja reklama u stvari. Da. Tako da bi se Vukovar mogao dobrim dijelom obnavljati sredstvima iz turističkih prihoda. Absolutno. Ako već mu je gospodarstvo na koljenima ili uništeno. Jel? Iako i tu ima dobrih informacija, ali nećemo sad o tome. Dobro, idemo na kratak blok reklama, pa imamo neki drugi priča nadalje. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vičane robe, a širenje asortimana i ulaganje nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Poštovani proizvođači kukuruza, više od 50 godina u istom duhu i s istom upornošću stvaramo prepoznatljive OIS hibride kukuruza. Vaše izvrsna iskustva iz proizvodnje i izgrađen pozitivan stav uz bogatstvo i kvalitetu naše ponude čine vaš izbor neupitnim. OIS hibridi kukuruza, vaš poljoprivredni institut Osijek. Originalna receptura i tradicionalna priprema, prirodni sastojci i kristalno čista voda s 90 metara dubine. U smeđoj boci koja najbolje čuva vrhunsku kvalitetu i jedinstveni okus. Osječko, prvo hrvatsko pivo. Mjesto radnje može biti Šangaj ili Pariz. U glavnoj ulozi glumica ili obiteljski čovjek ili biznismen. Do njega sjedi umjetnik, njegova kolegica ili šef. A automobil u kojem putuju je C-klasa ili C-klasa. Nova C-klasa uz financiranje putem Mercedes-Benz leasinga. Nova C-klasa. Neprocjenjiva, a vaša. Ravlić proizvodi. Dugogodišnjom tradicijom i iskustvom u proizvodnji mesa garantiramo iznimnu kvalitetu i nezamjenjiv okus svakog našeg proizvoda. Kvaliteta nas vodi. Ravlić proizvodi. Evo, stigla mi je poruka onaj film o kojem smo pričali, Okupacija od 26 slika Lordana Zafranovića. Zahvaljujem vjernim gledateljima što me tako podsjete kad nešto se ne mogu sjetiti. Da. Dakle, ni vi kao neupitni vukovarski branitelj, kao stradalnik koji je u tri logora proveo 4 mjeseca i više, niste bili dovoljno dobri kad ste imenovani ravnateljem Memorijalnog centra Domovinskog rata u Vukovaru, nego je evo koordinacija udruga iz Domovinskog rata u to vrijeme imala neke primjedbe. Zašto baš čovjek koji živi u Zagrebu? Zašto eto baš čovjek? Mislim, nevjerojatno me pogodilo obrazloženje. Zamjerili su vam što ste se vi uopće kandidirali
za ravnatelj Memorialnog centra, kad ste mogli lijepo živjeti od svoje mirovine koje ste zaslužili u ratu i imati svojih 1000 eura mirovine, i što će vama uopće da tu konkurirate nekima koje je trebalo zbrinuti na tom mjestu? Dakle, to poimanje radnog mjesta na koje ćemo nekoga zbrinuti, a ne izabrati onoga ko će to dobro voditi, odgovorno, imati dobre ideje, imati neku strast prema svemu tomu, nego vam, evo, to zamjeraju. Da, naravno da se tu i na ministra Matića isto tako, i njega se kritiziralo što je na neki način stao iza vašeg izbora. Kako ste to doživjeli uopće? Pa čujte, ja stvarno, znači, bio je natječaj, ja sam na tom natječaju pobjedio. Izabran sam, ja stvarno s koordinacijom i svim u Vukovaru, ja sam pružio ruke i obišao sam, čim sam imenovan u prvi par dana, obišao sam od gvardijana, gradonačelnika, župana, sve braniteljske udruge, i evo, bile su i na otvaranju jučer ovog izložbe. I ja stvarno sa njima svima želim dobru suradnju, jer ono što želim od početka, znači, mi smo samo djelatnici Memorijalnog centra, a Memorijalni centar pripada svim građanima, svim braniteljima, i svi su dobro došli i na taj način... Ma to je sve u redu. Da, pa dobro, to je demokracija, razna mišljenja. Obično ljudi poput vas, sad, dok to govorite, ja sad razmišljam, stvari kako nemate gorčine u sebi. Ljudi koji prođu takve torture, koji se suoče sa smrću, koji ne znaju hoće li se probuditi ujutro kad idu spavat, ili će ih neko ubiti u međuvremenu. To su stresovi kojih se čovjek nikad ne može osloboditi. Nekom se to pretvori u PTSP, onaj destruktivni PTSP. Ja ne sumnjam da vi imate PTSP. Možda ga ja imam, koji sam isto tako slušao granate. Pa čujte, ja stvarno, evo, ja, iako imam pravo... Ali nemate tu gorčinu ni prema komu. Od 92. sam mogao biti u mirovini od kad sam izašao iz logora. Ja nisam želio mirovinu, nikad nisam predao ni zahtjev za tu mirovinu. Ja sam od uvijek želio studirati pravo. Diplomirao sam na Pravnom fakultetu u Zagrebu i svoj izlaz... A vi ste u stvari zarobljen s nepunih 21 godinu, ne? 21 godinu. Ja sam diplomirani pravnik, radio sam razne poslove, ja volim raditi. Volim Domovinski rat, volim Vukovar, volim Vukovarce, ne živim u tom. A imate problema s tim sjećanjima, ali vam se vraćaju? Pa mislim, svakome se vraćaju, da. Pogotovo kada dođe 18. kada dođu ti trenuci, kada dođu određene, svakako da je unutarnja određena nervoza, i mislim da je to sasvim i normalno, ali mislim da kroz ove godine... A sanjate nekad ove dane u logoru? Pa sada ne više. Jedno vrijeme dok se nismo vratili, dok nije završila mirna reintegracija i sve to, onda sam malo imao te, pogotovo da se vraćamo u Vukovar, u svoj stan, u svoju kuću, u svoju i sve to. Međutim, evo, s vremenom, evo, na neki način. Ali mogu vam ono reći, zahvaljujući, evo, kad sam došao iz logora, jednostavno je vjerojatno koji većina, nisam mogao dugo zaspati i spavati, ali to sam tu što nisam noću mogao spavati, okrenio sam u jednu drugu priču, da drugi studenti u studentskom domu dok su spavali, ja sam po cijelu noć znao učiti, prvu godinu sam dao u roku i sve godine sam dao u roku, nisam jednu godinu pao. I na neki način te sve svoje slabosti čovjek treba u životu pretvoriti u svoje prednosti, i to je... Neko mi je ovdje rekao, ja stvarno... Ne sjećam se ovog trenutka tko, ali neko blizak, Sav Kidapčević Kučar, mi je rekao da pamti jednu njezinu mudrost kojom se ona rukovodila u životu, pa kaže, kad ti neko da limun, a ti ga iscijedi pa napravi limunadu. To ste vi napravili, stvari, s tim nespavanjem i učenjem. To je, znači, biti konstruktivan i biti čovjek od ideje i dobronamiran. I zato se ne mogu načuditi ovom priopćenju te koordinacije gdje kažu da je ministar Matić pokazao da nema sluha za potrebe branitelja niti Vukovaraca. Time što je imenovao vas, koji ste mogli u mirovinu, a još ste i bili član nadzornog odbora HRT-a, zašto ste primali neku naknadu, ne znam, 2000 kuna? Ja nisam nikad bio član nadzornog odbora, ja sam samo programskog vijeća. No dobro, neko je pomiješao. Dobro, ali ne bitno. Ali kakve to veze ima? Pa ne znam, mislim, ja sam svima tim ljudima sam jako dobar, i to bilo je pa prošlo, idemo dalje. Ja vjerujem da ćemo dobro surađivati.
moj, ja želim raditi stvarno na ovom memorijalnom centru, želim da taj memorijalni centar skroz zove. Mislim da je to dobra priča, da je dobra priča ne samo za ove učenike, za sve oni koji će učiti o Domovinskom ratu i svi koji dođu u Domovinskom ratu, nego je dobar i za gospodarstvo i za turizam tog grada i da ima veliki potencijal. Da, u ministru Matiću imate da veliko oslonac za sve ove ideje. Pa ja mogu reći ne samo ministru Matiću, nego vjerujem u cijeloj vladi i u cijelom Hrvatskom saboru, ne samo ja, nego i moj zamjenik koji dođe kad ja odem s te funkcije, vjerujem da će uvijek politička cijena cjelokupno stajati za tog projekta. I vjerujem da će taj projekt puno dati Domovinskom ratu i svima oni koji budu željeli učiti, ali isto tako i u gospodarskom i turističkom i Vukovaru i Slavoniji i cijelom tom kraju. Nikad se niste htjeli opredjeljivati za određene struje unutar braniteljske populacije, pa niti za Vukovarski stožer s jedne strane ili ova koordinacija koja je bila protiv njega. S druge strane ili nekog trećeg, niti za ove dio branitelja koji prosvjeduju u šatoru ispred ministarstva, niti za one koji ih napadaju. Željeli ste tu ostati po strani od svega toga, ali opet niste izdržali da ne napišete otvoreno pismo u kojem iznosite dio istine o Domovinskom ratu vezane uz ministra Predraga Matića, nakon što ste svjedočili napadu na njega koji je očito bio neprincipilan. Pa ja stvarno, svi ti i u Vukovaru i ovi u Savskoj, sve su to moji prijatelji. Ja stvarno sve branitelje, iskrene branitelje, mislim da su to pravi branitelji. I ono što osjetim kod tih ljudi, da sutra, što se kaže, iz Beograda krenu tenkovi, vjerujem, kao što su 91. bili i ljudi iz Stožera i iz Savske, i sutra bi bili prvi na obrani svoje domovine Hrvatske. I ja stvarno sve te ljude, ja dopuštam taj pluralizam u mišljenju, ali jednostavno ne želim, ja sam branio istinu o jednom branitelju. A taj u tom slučaju se zvao on Predrag Matić, i to ono što sam ja napisao, to je jedno pismo, to je potpisalo 13 stvarnih branitelja Trpinske ceste. Ja stvarno ono što sam napisao iza toga stojim punim svojim. Jer se dovodilo u pitanje njegov ratni put, i ono što mogu reći, evo sad, mislim, nakon određenog proteka vremena, ono, jedno je politika. Nakon toga više nije bilo napada na njega. Mislim da nije bilo, i mislim da na taj način ne trebamo ni protiv njega, nego protiv bilo kojeg branitelja. A mislim da je dužnost svakog branitelja da svjedoči istinu o svom suborcu, pogotovo s onima kojima je bio, kojima je vidio, za koje zna. I bilo koji, ja sam bio na Trpinskoj cesti na punktu Kivi, i ovdje pozdravljam sve branitelje i Trpinske ceste, pogotovo punkta Kivi. Punkt Kivi je uništio 8 tekova i transporter u Domovinskom ratu. Mislim da smo dali veliki doprinos. I to je uglavnom Matić uništio. To je Matić uništio. Mi smo držali pješadiju, što se kaže, dok je on uništavao te tenkove. Ali evo, ja mogu stvarno reći da smo dali veliki doprinos i spreman sam svjedočiti od bilo kojem, bilo braći Lordan, o Brekalu, braći Brekalo, o bilo kojim osobama sa tog punkta, Tomici Jakovljeviću i svim ostalima koji su se tamo, Beri i ostalim kojima su bili. Mislim da smo bili jako dobar tim, da smo stvarno dali veliki doprinos. Ono što mogu, što stvarno želim ovdje naglasiti, znači, Trpinska cesta nikada nije pomjerena na ni punkt Kivi, ni ostali, ni milimetar. Oni su Vukovar, nažalost, presjekli tamo kod bolnice, kod Lušca, i tu su nam došli, su nam s leđa, i mi smo se radi ostalih ranjenih i civila koji su bili morali u kombinatoru, morali smo se povući, a ne zato što su nam već bili iza leđa, a ne zato što su oni nas pomjerili naše linije. Iako smo, evo, ja mogu reći, ja sam imao nekdje oko 15 metaka kad sam se predao 19.11. tog su imali svi, ali oni nas nisu pomjerili. Došli su nas, nažalost, leđa, ali nas pomjerili nisu. Da, to vam je onda bilo, vjerojatno ste to skupo platili u logoru u prvo vrijeme, ali za ostatak života vam je to samo na čast. A evo, u tom pismu ste iznijeli jedan detalj zbog kojeg ministra Freda Matića smatrate herojem, a to je spašavanje onog ranjenika koji je bio praktički branjen neprijateljskom paljbom, ali se on svejedno... Je, otračao je do njega i stvarno ga je izvuko. I ono što bi ono što ja se nadam da će, nažalost, te od 2011. je donesen zakon gdje se više ne može upisati u registar
hrvatski branitelj. Mi imamo, evo, s nama je bila gospođa Mira, koja je bila s nama na prvoj crti na Kiviju, žena koja je odvezla tog ranjenika u bolnicu, koja je cijelo vrijeme nosila pušku, svima nama, za nas 30, sve. Međutim, žena koja je 92. otišla je u Ameriku. Uh-huh. I živjela je u Americi. Međutim, kad se vratila 2012. kad se htjela, ona je mogla od 92. do 2012. mogla imati cijelo vrijeme koji svi ostali negdje nekoliko tisuća kuna mirovina. Umjesto da uzima tu mirovinu, ona je sa svojim suprugom ušla u Ameriku i tamo je radila. I kada se vratila ovdje, htjela je samo papir da ima potvrdu da je hrvatski branitelj. Onda su je 2012. rekli, nažalost, ali vi ste zakasnili. I mislim da je to ono, ako zbog nečega treba mijenjati i kad bude promjene zakona, pravimo hrvatski branitelj. To je prvi. Možda će neko smatrati da stvarno imamo previše branitelja, u to neću ulaziti, ali mi ne smemo zbog toga prave branitelje, kao što je gospođa Mira kazati. Jer onaj koji je branitelj, taj je branitelj. Jer meni, gledajte, ne može neko koji završi osnovnu, srednju ili fakultet da mu neko kaže, ako nisi digao diplomu do 2013. ti više nemaš diplomu te škole i sve to. Tako vjerujem i da u registar hrvatskih branitelja, pravi branitelji, bez obzira koliko vremena proteklo, imaju se pravo biti upisan i digniti potvrdu. Utoliko je to više apsurdno što znamo koliko ima lažnjaka. Aha. Mislim, ne znamo točno, ali pretpostavljamo da ih je popriličan broj i koji se dobro koristili. I to su jedne anomalije, nažalost, u zakonu i u registru hrvatskih branitelja koje ja uočavam. I, evo, ali ono što sam još čuo sam da ima i jedan iz specijalne policije, koji je od 91. do 95. prošao, nisam još došao do njegovog imena, ali čujem da je vodio spor isto zato što do 2011, tek nakon 2012. je došao tražiti svoje. Ima i čin, i odlikovanje, i ima listu da su mu isplaćene plaće 91., 92., 95., ali izgubio je sud zato što on se nije prijavio za registar do tog mjeseca. To je suludo, 2011. to je apsurdno. I sigurno da onda ta birokracija i taj način pristupa sigurno ubija sve nas branitelje. I koliko je sad u registru branitelja onih koji se smatraju vukovarskim braniteljima? Pa stvarno ne znam taj podatak. Stvarno, ja sam čuo više tisuća da ih je. 4-5 tisuća, možda i više. 4-5 tisuća, da. Ali a evo, bilo ih je 1800 samo. Pa da, evo, govori se da nas je na prvoj toj crti stvarno bilo. Ja stvarno onima, ja kad pričam o Domovinskom ratu ili bitki za Vukovar, ja stvarno pričam o onim trenutcima gdje sam bio i što sam vidio. Ja mogu pričati o Trpinskoj cesti, mogu pričati o određenim dijelovima Borovog naselja i mogu pričati nekoliko sati kada smo pokojni Čipe, Fred i ja bili poslani na sajmište, kada su jednu noć oni probili liniju i kada smo mi poslani kao ispomoći. Ja nikad ne pričam o Mitnici jer na Mitnici nisam bio, ja nikad ne pričam o Buđaku jer nisam bio. I volim pričati kad je Domovinski rat, o onim trenucima i onim situacijama u kojima sam stvarno bio i to je. Ne mogu se opuštati u ono što nisam vidio. Evo sad, postoje ideje da se sva braniteljska prava objedine u jednom zakonu. Mislim da to gotovo nitko ne bi imao ništa protiv toga, pa ni vi. Mm. A što mislite o tomu, o idejama da se taj zakon digne na ustavnu razinu kako bi bio praktički nepromjenjiv, usprkos okolnostima koje su itekako promjenjive i vidimo na koji se način promjenjive zadnje desetljeće, posebno od 2008. pa otkad je kriza počela? Pa ja stvarno, ono što ja već sam rekao i na nekim drugim medijima, ja mislim da branitelji zaslužuju mir. Svi branitelji zaslužuju mir i ja bih volio i da se, kao što su se sve političke opcije stale iza memorijalnog centra u Vukovaru, tako bih volio da stanu iza Zakona o pravima hrvatskih branitelja. I da napokon se kaže braniteljima koja su njihova prava, koliko im je država s obzirom na cjelokupnu gospodarsku situaciju spremna dati i da kažemo to je nešto što mi nećemo više dirati. Branitelji, nakon svega što su prošli i rata, i logora, i ranjavanja... Ma ko bi se usudio uopće dirati zakon? Treba, ali nažalost, vi pogledajte koliko je puta zakon mijenjan od 2000. pa vam. Ono što ja stvarno ne mogu shvatiti, nažalost, od 2000. ka vam, ljude se sustavno umirovljivivalo. Popunjavale su se određena radna mjesta sa određenim stranačkim, bilo lijevim, bilo desnim, zavisi koji je bio od gradskih, županijskih do svih ostalih razina. Branitelje se na određeni način sklanjalo. Sklanjalo.
Vjerujte mi, lakše mi je, evo, kao invalidu Domovinskog rata dobiti mirovinu nego što mi je naći posao. I to nije samo moj slučaj, nego to inače. Umjesto da se sve branitelje i invalide, da se na neki način gledalo zaposliti, inače mi smo do 2000. imali zakon gdje je braniteljima i invalidima davalo se prednost pri zapošljavanju. Ali pa ste osjetili kako se primjenjuje? Privatne tvrtke. Uh-huh. Međutim, 2000. se reklo da se to više ne može. A interesantno, Europska unija baš te 2000. donosi deklaraciju gdje se invalidi, pa tu se razmatra invalidi Domovinskog rata, svi invalidi u Europskoj uniji imaju prednost pri zapošljavanju po određenoj kvoti i u Mercedes dobro, i u BMW. Važi kod nas. Još nije to u zakonu o pravima hrvatskih branitelja. A da, ali je još zakonom nije, o radu ili gdje? Ne, zakon je, o profesionalnoj rehabilitaciji je uvedeno, ali to je uvedeno tek prije prednost. Godinu dana. Kad se 13 godina, kad se sustavno branitelji skacu se umirali? Vi ste konkurirali za posao onoj jednoj tvrtki koja je u vlasništvu grada Zagreba i države. I države, ja. I pozivali ste se na tu prednost. I dva put je, ja vam mogu reći, evo, ja sam bio 9 mjeseci bez posla, na 22 natječaja sam se od raznih ministarstva do sve, kad bi se javio, pa i u toj tvrtki, kad bi se javio da imam prednost, taj natječaj jednostavno poništen. Unaprijed je bio kandidat. Niti su kandidat. Vas obavijestili ko je izabran, zašto vi niste ništa. Bio je poništen natječaj. Mm-hmm. Jednostavno onda se okrene opet. Ako se ja opet javim, oni ga opet ponište. Znači, to nije prema meni, nego to je prema svim. Dovoljno je samo vidjeti, evo, u Hrvatskoj ima negdje oko 320 javnih bilježnika. Mm-hmm. Svi će se složiti da je to jako lijepo i plaćen posao. Uf. Pogledajte koliko ima branitelj. Ja znam samo za jednog branitelja koji je javni bilježnik. Uh-huh. Prije jedno dvije godine udruga pravnika je pitala da nam dostave točan broj, nisu nam dostavili. I evo, zanima me što je bilo sa onom prijavom vašom, 2009. je to bilo, kad ste kao član uprave Croatia Leasinga prijavili neke sporne ugovore, stotinjak tih spornih ugovora sa nekim tvrtkama je bilo oko davanja automobila koji su potom nestali. Njihova vrijednost je bila oko 17 milijuna kuna, čini mi se. Vi ste to prijavili, potom vas je predsjednik uprave Croatia osiguranja pritisnuo da povučete tu prijavu, čak vam je i prijetio osobno. I njega ste prijavili, ničeg ste niste plašili. Kako je to završilo? Pa još to je negdje u državnom odvjetništvu. Šta se s tim dogodilo, ne znam. Ja mogu reći, da je ovo pred privatizaciju Croatia osiguranja jedan dio, ja smatram, nas poštenih menadžera koji smo bili u Croatia osiguranju, a prije svega mislim tu i na Bernarda Mršu i koji smo bili i uspješni i sve to, jednostavno smo maknuti iz Croatia osiguranja. I da bi se kriminal zataškao? Da bi se provela privatizacija. Mm. Evo, to se nekako koincidentno, naš odlazak i micanje nas jedne grupe, mogu reći slobodno, hrvatskih domoljuba koji su spremni živjeti od svojih plaća, od svog rada, jednostavno makni smo u svoju stranu, pogotovo evo, žao mi je Bernarda Mrše koji je stvarno bio odličan menadžer i uspješan menadžer i sve to, ali on nije jedini jedno desetak ljudi. Ti lobiji su prejaki i baš bih volio čuti državno odvjetništvo. Čime obrazlaže 6 godina neaktivnosti u tom slučaju ili aktivnosti o kojima javnost ne zna? Evo, još baš ono sasvim za kraj, je li vam žao što niste nikad otišli u mirovinu? Mogli ste dosta zaraditi već skoro 300.000 čega to, kuna, eura? Eura. Skoro 300.000 eura ste već mogli zaraditi da ste otišli odmah u mirovinu kada ste se vratili. Pa nije mi nikada, evo, ponosan sam što sam, evo, što sam sudionik Domovinskog rata, ali i ostam ponosni što sam nakon rata našao snage da završim fakultet, da diplomiram, da radim. I živim da od svog rada. Živim od svog rada, ali najponosniji sam na svoju obitelj, na svoju suprugu i na svoju čerkicu. Da. Hvala vam puno na razgovoru i gostovanju i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Eto još jedan primjer kako se oni hrvatski branitelji koji su proživjeli strahote u ratu najbolje rehabilitiraju. Tako da rade, da su aktivni, da svakodnevno vide rezultate svog života i svog rada. A oni koji ne rade, nego su materijalno zbrinuti do kraja, oni se onda bave obično nekakvim drugim poslovima, da ih sad ne nazivam preciznim imenima. Hvala i laku noć. Do ponedjeljka.